Hrvatska seljačka stranka kao prava istinska hrvatska pučka stranka, članica Europske pučke stranke još od 2002. godine. U tom smislu mi smo u svim svojim programskim odrednicama koje stranka danas ima i zastupa bazirana na nauku braće Radić potpuno u sukladju sa programskim okvirom Europske pučke stranke. Dakle, program Hrvatske seljačke stranke je puno više pučki program Europske pučke stranke nego je to program nekih drugih stranaka koje su također članice EPP-a. U tom smislu naše pripreme će se logično odvijati u suradnji sa europskim strankama, s jesenskim pučkim strankama iz Europe i već sljedeći mjesec u ožujku naša predstavnica, imenovana koordinatorica za europske izbore, gospođa Tomić, bit će prisutna na sastanku visoke razine posvećenom pripremama Europske pučke stranke za izbore Europski parlament 2019. Pored toga, Hrvatska seljačka stranka sudjelovat će na kongresu Europske pučke stranke u studenom ove godine, koji će se održati u Helsinkiju, gdje imamo mi potpuno jednak broj delegata kao i HDZ, i odlučivat ćemo našem kandidatu Europskih pučana za sljedećeg predsjednika Europske komisije, odnosno nasljednika gospodina Junckera.